Žito bi išlo recimo iz Dunavskih luka u Ukrajini do luke Vukovar. Tamo se prekrcava recimo na željeznicu. Zatim ide željeznicom od Vukovara dolje na Vinkovce, Vinkovci, Zagreb, dolazi u luku Rijeka. Nakon toga se prekrcava u brodove i onda ide do odredišta. Zašto ne? Ako imamo mjesto, ako imamo resurse gdje ćemo to skloniti, zašto ne bi pomogli? Ljudima treba u nevolji uvijek pomoći. Ako im Rusi ne daju, kada rade, uzet će im to i propast će. Neće ništa biti. Zašto ne bi Hrvatska dala? Nas ne košta ništa, još zaradimo na tome. Količine koje Ukrajina bi mogla izvoziti ove godine otprilike su 20 milijuna tona žitarica samo. Prema trenutnim kapacitetima Hrvatska ne može preuzeti cijelu količinu te robe. Budući da se radi o velikim količinama robe, onda je zapravo favorizirao bi se prijevoz željeznicom jer je cestovni prijevoz tu, recimo to tako, nekonkurentan. A tu postoje ograničenja i u željezničkoj infrastrukturi u Hrvatskoj koja je u procesu dosta značajne obnove. Kako je počeo rat, već imamo uhodan posao s nekim klijentima koji dovode ukrajinsko žito. Konkretno, prošlo je oko 100.000 tona do sada. Benefit je svakako veća količina tereta, od toga živimo, to nam je naravno svima u interesu. Naravno, postoji tu i taj humanitarni aspekt koji isto želimo popratiti koliko god možemo. To je znak da Hrvatska podržava u ovom sukobu Ukrajinu i to je politički. Inače, po meni puno se ne može napraviti. Mislim da bi ta cijena pšenice, odnosno troškovi prevoza ukrajinske pšenice ovim putem, da bi iskočili izvan svjetske tržišne cijene. Tako da bi to moralo biti ne ekonomska, nego de facto više humanitarna transakcija.